الله أكبر الله أكبر. Poslanik alejhi selam je zabranio klanjaču određene stvari kojima klanjač oponaša neke od životinja ili ptica. Poslanik je zabranio klanjaču da oponaša devu u njenom sjedenju, prilikom odlaska na seđdu. Zabranio je također da se ponaša pijetao ili gavran u njihovom kljucanju. Također je zabranio da se ponaša lisica u njenom zaokretanju. Da klanjač prilikom činjena seđde spusti podlaktice na zemlju, oponašajući time divlje zvijeri. I zabranio je sjedenje kojim će klanjač oponašati psa. Što se tiče seđde, poslanik alejhi selam je kazao, kada neko čini seđdu, neka to ne čini kao što to čini deva, neka spusti na zemlju ruke prije koljena. Ako bi klanjač prilikom spuštanja na seđdu spustio na zemlju ruke prije koljena, postupio bi suprotno devinom spuštanju, ono što se traži od njega. Deva kad se spušta na zemlju, ona prvo spušta koljena. Sada ćemo vidjeti kako se deva spušta na zemlju. Vidimo da je deva prilikom spuštanja na zemlju spustila koljena na zemlju prije ostalih dijelova tijela. Ako bi klanjač činio seđdu na ovaj način, spuštajući koljena prije ruku, na taj način bi oponašao spuštanje deve na zemlju. Dok ako bi prilikom odlaska na seđdu spustio ruke prije koljena, tada bi postupio suprotno načinu spuštanja deve na zemlju, a to je ono što se traži od nas.